Naime, Vlada Republike Hrvatske objavila je prodaju Croatia osiguranje Hrvatske poštanske banke, a autoceste namjeravaju dati u koncesiji. Dakle, autoceste koje su već izgrađene. Formalno su postupak započeli javnim traženjem savjetnika u procesu privatizacije i za sva tri slučaja raspisani su međunarodni natječaj. Moja obaveza kao saborskog zastupnika i predsjednika kluba zastupnika Hrvatskih laburista Stranke rada je da i premijera Milanovića, ali i cijelu hrvatsku javnost upozorim da ovim postupcima Vlada Republike Hrvatske krši zakon. Zakon o upravljanju državnom imovinom. Naime, tim je zakonom koji je usvojen u Hrvatskom saboru 2010. godine propisano da se državnom imovinom upravlja na temelju strategije koju usvaja Hrvatski sabor na prijedlog Vlade. Na temelju strategije koju usvaja sabor, Agencija za upravljanje državnom imovinom donosi godišnji plan upravljanja i u obavezi je da jedanput godišnje Hrvatski sabor izvješćuje o provedbi plana i strategije. Istina je da po dobrom starom običaju HDZ-ova vlada 2011. nakon usvajanja zakona nije saboru predložila, pa zbog toga sabor nije usvojio strategiju upravljanja državnom imovinom. Međutim, to ne amnestira vladu Kukuriku koalicije da kreće u postupke privatizacije, koncesioniranja ili prodaje bilo koje državne imovine, jer sabor ih zato nije ovlastio. Nije slučajno što je u zakonu predviđeno da sabor usvaja strategiju, jer je ta odredba u zakonu upravo uvrštena zbog gorkog iskustva s INOM. Cjelokupni proces privatizacije INE išao je prema posebnom zakonu. Dakle, koliko je značajno kada se državna imovina privatizira, govori činjenica da je INA privatizirana po posebnom zakonu. Tih godina postojao je i posebni zakon o privatizaciji Hrvatske elektroprivrede, koji je međuvremeno stavljen van snage. I upravo zbog toga, bez suglasnosti Hrvatskog sabora, a koji se odobrava u samoj strategiji, hrvatska vlada nema pravo provoditi nikakve radnje u privatizaciji društvenog bogatstva. Posebice interes iskazujemo za hrvatske autoceste, šume, vode, hrvatsku elektroprivredu, hrvatsku željeznicu, odnosno energetske, prometne i komunalne infrastrukture. Možemo raspravljati u saboru i međustranačko nadmetanje voditi za ili protiv privatizacije, za ili protiv davanja u koncesiju, ali suština je u tome da je to oblast sabora. Posebno me zgrozila činjenica izjava ministra Linića prije dva dana da država nije dobar vlasnik, pa zbog toga trebaju sve rasprodati. Sada pitam javno, znači li to da će država prodavati i bolnice, jer ona je vlasnik bolnica i državnih klinika. Država je vlasnik škole, hoće li prodavati i škole. Država je vlasnik fakulteta. Ako država nije dobar vlasnik, to znači da najavljuju potpunu privatizaciju obrazovnog i zdravstvenog sustava. Što moram priznat, je i za mene velika novost. Međutim, trebamo razdvojiti vlasništvo od upravljanja. Država može biti dobar upravitelj. Javno-privatno partnerstvo, koncesije i outsourcing su modeli kada se opće i putem kojega se opće društveno dobro daje privatne ruke. I uvijek završava na istom. Profit je privatni,
troškovi su društveni. I u javno-privatno partnerstvo, i u koncesije, i u kupovinu državne imovine ulazi kapital samo ako će ocijeniti da će ostvarivati nadprosječnu profitnu stopu. Ponavljam, nadprosječnu. Jer nitko ni iz Njemačke, Austrije, Italije ili Francuske sa svojim kapitalom neće doći u Hrvatsku ako će ovdje ostvarivati isti profit kao i doma. Dakle, oni očekuju nadprosječnu profitnu stopu. Kako? Povećanim cijenama, slabijim uslugama i lošim održavanjem. I nakon toga, nakon 20, 30 ili 50 godina, to opće dobro koje su izraubali, vraćaju tobože državi. Ovim ponašanjem vlada se stavila iznad sada. Ne prvi puta. Premijer Milanović je posljednji puta u Hrvatskom saboru bio 18. travnja ove godine i time onemogućio bilo kakvu raspravu i postavljanje pitanja. I nije slučajno da je vlada ove procese otvorila u trenutku ljetne stanke u zasjedanju Hrvatskog sabora i time onemogućila parlamentarnim strankama da tu raspravu vode u saboru. I upravo zbog toga ovo otvoreno pismo predsjedniku vlade. Jer je to jedini način, nažalost, da ja kao predsjednik kluba zastupnika komuniciram s hrvatskim premijerom. I kad sabor zasjeda, njega u saboru nema, a važne strateške odluke za budućnost ove zemlje vlada donosi onda kada sabor na ljetnom razpustu. Zbog šlamperaja ili možda namjera platili smo visoku cijenu gubitka INA. Da li nam to isto treba ponoviti kod autocesta, kod Croatia osiguranja, kod Hrvatske poštanske banke? Usput, ni Croatia osiguranje, ni Hrvatska poštanska banka nisu gubicima koje bi trebalo biti razlogom eventualne prodaje. Kada su smijenili sve uprave i sve nadzorne odbore u javnim poduzećima i tvrtkama, rekli su da su postavili nove, sposobne i da preuzimaju odgovornost. Da li preuzimaju odgovornost za dobro upravljanje tim resursima ili su preuzeli odgovornost privremenog upravljanja, a nakon toga prodaje. I zbog elektronskih medija samo tri dijela kratka iz pisma koje ga imate u prilogu. Motivi za prodaju državne imovine, u ovom slučaju Hrvatske poštanske banke i Croatia osiguranja, posve smo jasni. Pod krinkom osnaživanja na tržištu primarno se radi o financiranju deficita. S druge strane, pojedini ministri u vladi uporno nas uvjeravaju da je javni sektor nesposoban i da sve bolje funkcionira u privatnim rukama. Pitanje je samo koliko nas to košta i tko će te obaveze i dugove platiti. Naravno, građani. Tako je i s upravljanjem autocesta. Privatne tvrtke će preuzeti brigu o našim autocestama i tako će navodno svima biti bolje. Država će dobiti gotov novac, a privatnici će ostvarivati profit s povećanim iznosima cestarina. I opet je pitanje tko će to platiti. Naravno, građani. Hrvatski laboristi do sada su već u više navrata jasno rekli da se protivimo rasprodaji strateške imovine, a tu svakako spadaju i Hrvatska poštanska banka i Croatia osiguranje. Isto tako smo jasno rekli da se protivimo davanju koncesije već izgrađenih objekata i podložni smo i spremni dati suglasnost da putem koncesije u izgradnju idu samo novi objekti. U ovom trenutku čak i ne moramo laziti u političku i ekonomsku raspravu oko merituma i smisla svrhe prodaje državne imovine. U ovom trenutku primarno je pitanje poštivanja zakona. Od predsjednika vlade Zorana Milanovića zahtijevamo da hrvatska vlada obustavi sve radnje koje idu u smjeru prodaje ili koncesioniranja državnog dobra tako dugo dok Hrvatski sabor ne usvoji strategiju upravljanja državnom imovinom. Izvolite.
jedno pitanje. Znate, ovako, vi ste spomenuli probleme upravljanja ovih javnih poduzeća i rekli ste da je rečeno da smo nesposobni. Međutim, kako komentirate ove činjenice samouhljebljivanja kadrova? Najnoviji slučaj je Zagrebačkoj zračnoj luci, to već pišu današnje novine, gdje se čovjek odabrao zapravo prije 45 dana, a tek je izašao natječaj. Dakle, može li se sa takvim modelom zapravo upravljanja nešto napraviti? Može li takav model upravljanja ovoga anulirati gubitke? Ne samo ove primjere koje ste vi spomenuli, nego još nekoliko primjera daje mi zapravo sumnjati da zapravo cijelo vrijeme ovakav način kadroviranja imao samo jedan cilj. Pripremiti sve državne tvrtke ili za prodaju, ili davanje u koncesiju komunalne, energetske i prometne infrastrukture. To su prikrivali dobrim upravljanjem i preuzimanjem političke odgovornosti. To su posebice naglašavali. Nisu tada najavljivali ovaj proces koji su sada započeli. Kada je u pitanju izgradnje zračne luke u Zagrebu, mi ništa nemamo protiv toga da se ona gradi putem koncesioniranja, da gradi koncesionari. Međutim, ono što već postoji, to ne može biti predmet koncesije. A s druge pak strane, ako su preuzeli političku odgovornost kod svakog kadroviranja, ona podrazumijeva i političku odgovornost kod pogrešaka. Izvolite dalje se pitati. Nema više. Može pitanje. Što ćete učiniti ako se vlada ogluši na ovaj vaš zahtjev i ako nastavi sa ovim postupcima mimo donošenja strategije, ako strategiju ne dovede u Sabor? Ja ću pričekati 8 dana. Nakon isteka 8 dana obratit ću se predsjedniku Hrvatskog sabora i temeljem ovlasti koje imam u Ustavu zatražiti da predsjednik sabora pozove na konsultacije predsjednike klubova zastupnika oko izvanrednog zasjedanja sabora koje je moguće po Ustavu i u jednom raspustu. Više od toga vam, nažalost, u ovom trenutku ne mogu reći. Možda samo da nastavim ovo prvo pitanje koje sam pitao, zapravo, je li model upravljanja isti kao i za vrijeme HDZ-a vezan za kadroviranje? Kadroviranje je otprilike isto, moram priznat da ne kradu, za sad bar nismo znali i vidjeli da kradu. U tome se bitno radi kod HDZ-a danke. Dobro, ima još vremena. Rekao sam za sada. Izvolite dalje. Ako nema više pitanja, ja vam se najljepše zahvaljujem. Oprostite, vikend, subota, ali morali smo ovo danas odraditi. Trajalo je 15 minuta, nadam se da nije bilo prije. Hvala.